A ništa, ono smo mi su dvajaca nekada i prijatelji cijeli raspored. Cijenjeni čelnici Hrvatskog nogometnog saveza, članovi stručnog stožera Vatrenih, sami Vatreni, predstavnici klubova, dobrodošli na predstavljanje knjige Hrvatska škola nogometa, koja na jedan zaista temeljit način objedinjuje teorijska i praktična znanja nogometne struke u Hrvatskoj. Malo sam izgubio glas, znači malo šteka zvića od utakmice, pa da me razumijete. Ništa, lijep pozdrav svima koji ste došli. Evo, ispred nas, Hrvatska škola nogometa, nakon godinu i pol dana rada, stoji to ispred nas. Knjiga koju ima, ajmo reći, unificirani program rada za naše klubove, tako da bude jedan vodilja kroz rad kroz mlađe kategorije, u suradnji sa Hajdukom, sa Dinamom, sa Rijekom, sa Osijekom. Kroz razne, nazovemo ih ujedno rečeno skripte. Evo, prije svega ja vas sve skupa pozdravljam ispred Hrvatskog nogometnog saveza, drago mi je da smo se danas ovdje okupili. Promocija knjige Hrvatska škola nogometa, mislim da je to jedan dobar put i sigurno smo u trenutku kad je Pero došao svojim prijedlogom apsolutno prepoznali da je to nešto dobro, da možemo sve staviti na jedno mjesto i naravno da se zahvaljujem još jedanput i Dinamu i Hajduku i Osijeku i Rijeci koji su i nositelji naše kvalitete i Pero i Ivan su htjeli sve objediniti, staviti u jedno i u tome su uspjeli, imali su našu apsolutnu podršku i sigurno da ćemo i u budućnosti ovakve stvari podržavati. I ovo može biti možda jedan odgovor kad svi pitaju da nas ima 4 miliona, da imamo ovako velike uspjehe, to smo čuli i sada na Hvaru ova tri dana gdje je bila sjednica izvršnog odbora UEFA, gdje se jednostavno ljudi ne mogu vjerovati koje rezultate imamo i ovo može biti jedan odgovor. Odgovor da je to uspjeh jedan veliki, naravno, dobar rad, što bi rekli s mlađim uzrastima.